Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar dan. Tražite novo bolje rješenje podučavanja i učenja koja vode većoj učinkovitosti nastave. Tijekom jednodnevne radionice upoznajte se s osnovama multimedije i naučite kako kreirati video s kojim će vaši učenici biti oduševljeni. Više o radionici primjena multimedije u nastavi u današnjim Vijestima Plus reći će nam gospođa Ejla Bektaš-Hajdarović. Gospođo Bektaš-Hajdarović, dobar dan i vama i dobrodošli na naše frekvencije. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, što nam općenito možete reći o radionici primjena multimedije u nastavi? Pa riječ je o jednodnevnoj radionici gdje će polaznici imati priliku upoznati se sa osnovama multimedije i videa kao njegovog osnovnog alata. Imat će priliku naučiti kako kreirati vlastiti kratki video materijal podešak za nastavu i kako dijeliti taj kreirani sadržaj uz primjenu zaštite sa drugim korisnicima, odnosno svojoj ciljanoj skupini. Voditelj ove radionice je multimedija dizajner Miro Pandur, koji je i autor digitalnog magazina na CD Mediju PC Školarac, koji se već 10 godina u saglasnosti svih kantonalnih ministarstava distribuira u svim osnovnim školama u Federaciji Bosne i Hercegovine. A kada i gdje se radionica održava i kome je sve namijenjena? Znači, naša radionica primjena multimedije u nastavi namijenjena je učiteljima, prvenstveno nastavnicima i svima onima koji se bave educiranjem i podučavanjem. Radionica će se održati u subotu 2. marta, početkom u 9 sati u Kod Hubu u Mostaru. Možete li nam reći jesu li za sudjelovanje u radionici potrebne prijave? Da, potrebne su prijave do 24.2. ove godine, znači svi zainteresirani mogu kupiti ulaznice za radionicu po super povoljnim cijenama od 85 maraka. U cijenu su znači uključena predavanja, materijali, praktične vježbe, savjetovanje tokom radionice i svi polaznici po završetku dobit će i certifikat. Mi prijave primamo na web stranici www.promotion.ba ili putem Facebook stranice PC Školara. A s obzirom da ste dio i agencije za digitalni marketing, moramo vas pitati koliko je digitalni marketing bitan danas? Da. Pa istinu, marketing na društvenim mrežama je postao neizostavan dio svake marketinške kampanje. Bez obzira da li je riječ o manjim klijentima ili velikim brendovima, suština je ista. Baš prema nedavnim istraživanjima od nove godine, u Bosni i Hercegovini je trenutno oko 3 miliona korisnika interneta sa preko 1,7 miliona aktivnih korisnika društvenih mreža. Te brojke su zasigurno pokazatelj da ulaganje u kreiranje kvalitetne digitalne strategije danas treba biti na vrhu marketing plana svakog brenda. A za kraj našeg razgovora imate li neku poruku za slušatelje? Pa uistinu želim se zahvaliti na pozivu za razgovor, pozvati sve edukatore, nastavnike, učitelje da se priduže odličnoj radionici primjena multimedije u nastavi, da se prijave i na radionicu, a sve detaljne informacije mogu vidjeti na našoj web stranici www.promotion.ba ili na našim društvenim mrežama. Gospođo Bektaš Hajdarović, veliko hvala na odvojenom vremenu i puno sreće u daljem radu. Hvala vama puno. U današnjim Vijestima Plus s gospođom Ejlom Bektaš-Hajdarović razgovarali smo o jednodnevnoj radionici primjena multimedije u nastavi koja se održava 2. ožujka 2019. godine. Nama u nastavku slijedi kratak reklamni blok, a potom se ponovno družimo uz najbolju domaću glazbu.